Poštovani slušatelji, kamo se to Europa mora vratiti? Gdje je to ona zalutala od 16. 17. osobito 18. stoljeća od Francuske revolucije? Odlutala je od jedne sinteze koja je bila genijalno napravljena sve tamo od 3. stoljeća kršćanstva iz 1. tisućljeća. Naime, kad je crkva dobila slobodu, kada je kršćanstvo dobilo svoju slobodu za vrijeme Konstantina Velikoga milanskim ediktom 313. godine, tada je zapravo crkva tako zaživjela, gradila, radila, kako je to mogla? Tri genijalne stvari je spojila. Prvo, grčki um, filozofiju, dakle, umjetnost, arhitekturu, sve ono što su Grci imali, kulturu i filozofiju. Dakle, um, intelekt. Drugo je crkva spojila to sa latinskim genijem koji je imao racio, razum, sposobnost organizacije, sposobnost discipline, vojne snage, prava, rimsko pravo i danas se proučava, književnosti, vladanja i tako dalje. I treći je kršćanski genij, koji je u vjeri, u odgovornosti, u toj, dakle, sigurnosti da Bog postoji i da se povijesno pojavio među nama u Isusu Kristu, kršćanski genij je okupio čitavu Europu. To je tako čudesno okupljanje. Mi danas govorimo o Europskoj uniji. Ne, nikada Europa nije bila tako ujedinjena kao nakon milanskog edikta. I onda sve do tamo negdje Francuske revolucije, Europa bila ujedinjena u vjeri. Pa čak i razjedinjenje koje je nastalo sa protestantima i drugima nije štetilo opet. Opet je ostala jedna. Da biste, cijela Europa je bila jedna. Čudesno ujedinjena. A istovremeno imala, dakle, grčki intelekt, latinski racio ili razum. I zato je sa tim latinskim razumom mogla genijalno raditi na znanosti. Genijalno je crkva držala i savršeno upravo vojsku, politiku i sve skupo. Sjetimo se, papa je postao car, jer je car otišao, Konstantin otišao na istok, u Carigrad. I zapad bi propao da nije bilo crkve. Pape su preuzeli vlast. Ali istovremeno su pape preuzeli grčki mentalitet, dakle. Sjetimo se Augustina, kako je preuzeo samo genijalnog Platona. Platon je govorio, u dnu svega je dobrota. Dobrota je prije bitka, kaže on. Veličanstveni geni. Sokrat je govorio, moral je temeljni zakon čovjeka. Čovjek je u biti moral. Ako nije takav, onda je on zao, onda se razorio, onda on sebe nema. A onda će Toma Akvinski, osobito genijalno, spojiti još k tome Aristotela kao veliko otkriće, i s Aristotelom onog nepokretnog pokretača, svemogućeg stvoritelja. I govorit će zapravo kako se može mistički transcendirati iznad čitavog svijeta i Boga doživjeti, iskusiti. Tako da je kršćanstvo savršeno znalo pokupiti sve ono što je Bog dao grčkom geniju, latinskom ili rimskom geniju, a istovremeno ono što je Bog dao židovskom geniju preko Isusa iz Nazareta, unijeti u Europu i napraviti veliku Europu. I zapravo veličina Europe do danas je upravo u tome, u toj sintezi, trostrukoj sintezi kršćanskoj. Grčka, rimska, kršćanska sinteza. To troje. I od tada je zapravo Europa imala genijalne književnike, umjetnike, filozofe, teologe, vrhunske. Ali od tada je ona imala znanstvenike koji su otkrivali svemir i zemlju i sve. Nije Galileo iz sebe, izvan kršćanstva to imao, ne. Unutar kršćanstva je sve to dobio. Zato je mogu proučavati sve.
To je bila nadmoć, dakle, Europe. I zamislite, sa tom trostrukom sintezom koju su imali, koje je kršćanstvo napravilo, cijeli svijet danas od toga živi. Europa je načinila i izmislila tehniku, tehnologiju. Europa izgradila svijet. Europa napravila aute, zrakoplove i sve drugo. Europa. Kina i Japan, Afrika i svi drugi i Amerika uzimaju od Europe. I Europa unatoč tom padu i zamračenju još uvijek je prva u svijetu. Iznad svih drugih. I Europa zato može samo ako ima ta, tu trostruku sintezu. I njoj zapravo neki način da ne propadne drže upravo ti kršćani koji još danas žive u Europi. I zato možemo reći da svi oni koji progone crkvu, svi oni koji progone kršćane, svi oni dakle koji hoće uvesti silom hinduizam, budizam, poganstvo, da su naivni. Svi oni koji uvode New Age, prenaivni su. New Age je holizam, to znači New Age kaže da je sve samo duh. Uvesti hinduističku vjeru znači reći nema materije, materija ne postoji. To je smiješno. Kršćanstvo je spojilo, pazite, um i razum. To znači materiju i duh zajedno. To zajedno ide i to je genijalnost kršćanstva. Da je napravila genijalne filozofe i teologe i genijalne tehničare, mehaničare, znanstvenike itd. Prirode znanstvenike. Sve to tada nastalo. Jedini put da se dođe ponovno do novog rasvata Europe, da se oslobodimo te lude recesije, da se oslobodimo tog progona kršćana, da se oslobodimo tog ludog preoblikovanja morala, gdje se jednostavno dobro pretvara u zlo, pa kako to možemo? Gdje hoćemo djecu da budu robovi strasti i sebe? Gdje hoćemo stvarno neke neprijatelje? Gdje nas uče da ne smijemo voljeti svoj narod. I gdje se onda znanstvenici drugi boje se biti ono što jesu. Hrvati, katolici, da imaju svoj identitet, da imaju svoje zvanje, da su iz tog i tog mjesta. Zašto se boje? Vidite, treba nam povratak. I zato nikako čudo što je Papa Ivan Pavao II. Osobito naglašavao, Europa se mora vratiti svojim korijenima. Kojima? On je govorio kršćanskim. I gdje je nastao onda kratki spoj? Ljudi su mislili da on govori da ljudi moraju doći u crkvu, moraju početi moliti. Oni vide da mi kršćani idemo u crkvu pa nismo bolji. A Papa nije mislio to. Papa mislio upravo na ovu sintezu, jer Papa je bio i filozof, i teolog, i molitelj. Genijalan čovjek. On je mislio da na tu trostruku sintezu. I zapravo moramo reći, crkva je sačuvala genij grčki. Geni inteligibilnosti. I crkva je sačuvala geni rimski. Niko drugi to nije sačuvao. Crkva ga je sačuvala. Sve ono što je bilo rimsko carstvo u svojoj veličini i moći, ali i u svojoj kulturi, arhitekturi i drugom. I crkva je stvorila Europu. I crkva je stvorila tehniku, tehnologiju, kulturu, filozofiju, znanosti sve vrste i humanističke i znanosti prirodne. Ako to razumijete, poštovani slušatelji, bit će vam lako i moliti za novu Hrvatsku, ali razumjeti Hrvatsku, ali znati gdje je izlaz. I nećemo onda lakovjerno se samo sukobljavati, lakovjerno kritizirati, lakovjerno optuživati, u tome nema ništa. Vrati se umu i razumu. Napravi sintezu u sebi. Ne boj se reći da ti je Isus genijalni čovjek ljudske povijesti, zato što je Bog i čovjek. I da biti njegov prijatelj znači biti genijalan. Priznaj si to, da mi zaista živimo od grčkog i rimskog svijeta. Pa prijatelji, sva znanost, cijela nomenklatura, čitajte samo sve moguće i bolesti i lijekove, se nose grčka imena i latinska imena. Gledajte kulturu i sve drugo, sve nose njihova imena. Pogledajte, crkva i latinski jezik imala sve do drugog Vatikanskog sabora. Još sam ja učio na sveučilištu u Rimu, na latinskom jeziku, slušao predavanja i polagao ispite. Sve to pismo pisano na grčkom. Sva četvorica evanđelista su na grčkom napisali. Onda je prevedeno, jer on im preveo na
na latinski, takozvanu vulgatu, a onda svi narodi na svoj jezik. Pa da li razumijemo koja je to genijalna sinteza bila? I oni koji hoće zapravo uništiti čovjeka, oni će uništavati crkvu i uništavati ovu sintezu. Njima je samo to važno. Uništiti um. Jer tko to uništi, uništit će Europu. Ali uništit će čovečanstvo. Jer onda nema tko biti inicijator, nema tko voditi čovečanstvo. Ne mogu Japanci praviti svoj auto, nema toga. Na temelju zakona koje je Europa dala, prave aute. Europa je zapravo, nažalost, sve predala njima, Kinezima, sve svoje tvornice i aparate i strojeve i ostaće bez ičega, zato što smo prenaivni. Europa nema ni jednog filozofa. Filozofi se svađaju između sebe, ne može se spoznat ništa. Ni čovjeka, ni Boga, ni antropologiju, ni moral. Se samo zbog toga što smo ostavili svoje korijene. Kako da se izvoru svome vratim? Jorgensen je to tako dobro rekao, poštovani slušatelji, sigurno ste čuli njegovu anegdotu. Jednog, kaže, sunčanog prijepodneva, pauk se spustio sa vrha trešnje na najdonju granu. I tu je, lijepo mu se svidjelo, napravio sebi mrežu, a onda se umorio i zaspao. Probudio se posle podi kako je bio mamuran, promatrao je sve crte, dakle sve u mreži, da li sve to odgovara, sve te niti. I onda otkrio sve imaju smisla, sve niti, samo ova vertikalna koja visjela od vrha trešnje, čini mu se nema smisla. Kako bio mamuran, kako izgubio um, a ostao mu u razumu, pregrize. I tad sa njegova mreža cijela je pala najprije ispod trešnje, pala na živicu, onda ispod živice u blato. On se pokušao iskobeljati još sa više, onda uvukao unutra i umro, uginuo. Evo, to je Europa. Da nije upravo Jergensenov pauk to što smo doživjeli i što uvijek doživljavamo mi? Što su načinili Francuska revolucija sa gilotinom, fašisti i nacisti, sa holokaustom i užasnim logorima i osobito onda gulaki, križni putevi, goli otoci, logori. Prerezali smo vertikalu i sad se kobeljamo u blatu i čudimo se zašto nam ne ide. Vratimo se. Zar nam itko može reći čija je zemlja? Kad nitko od nas, evo vi koji slušate, nitko od vas nije bio prije 100 godina u ovoj zemlji Hrvatskoj. Nitko neće biti poslije 100 godina. Prije tome šta se pravimo? Tko je to značinio tu zemlju? I tko je to čuva? Čuvao prije nas i čuvat će poslije nas. Vratimo se istini. I nemojmo pričati da smo agnostici. Ne, to je prenaivno. To nije dostojno tebe. Pogotovo intelektualce. Reci ono što jesi. Zaista Bog postoji, ja ga susrećem svaki dan. Amin.